tiče dužnosnika u sigurnosno obrambenom sustavu, ja ću se tu svesti na tri bitna. Čelni čovjek VSOA, ministar Banožić prema zakonu predložio, nikakvu reakciju s njegove strane nismo vidjeli. Riječ je gospodinu Valičiću, dakle formalno predložen, naravno uz moju suglasnost. Predložen čelni čovjek obalne straže prije ne znam koliko mjeseci, možda i godinu dana. Predložen vojni predstavnik pri NATO-u, isto negdje stoji odbijen ili što je već. Prema tome, ta teza, vjerojatno sto pismo, naravno nije ga on pisao, pisali su ga ljudi koji možda imaju tamo još trunku želje za nekakvim dijalogom, ali iscrpili smo mogućnosti za takvo pravljenje nevještim, ne može se jedan dan nekoga vrijeđati, a sutra da ne htjeti da se razgovara. To jednostavno ne ide.